Ja ću se vratiti u peti razred osnovne škole kada smo mi imali zemljopis i onda su nas i u školi, ja i roditelji doma, učili da granica Hrvatske je na Muri i da zapravo je sjever Hrvatske počinje na slovenskoj ili mađarskoj granici, ide recimo do Zagreba ili dalje. I zapravo u tom projektu cestovnog povezivanja sjevera Hrvatske mislim da nije dobro da se spominje brza cesta Varaždin-Krapina. Trebala se spominjati u projektu brza cesta Čakovec-Varaždin-Krapina ili kad govorimo o željeznici Kotoriba-Čakovec-Varaždin-Zagreb. Dakle, to je prva greška.